Trasa pruge iz prošlog stoljeća, zahvaljujući predpristupnim fondovima EU i dobrom projektu Istarske županije, pretvorena je u prohodnu biciklističko-pješačku trasu. Riječ je o projektu prekogranične suradnje sa Slovenijom. Učiteljica Milica Kodelja sa svojim učenicima svakodnevno šeće Parencanom, a njen sumještanin Manuel Vigini put koristi za uživanje u vožnji biciklom. Ja pješačim sa svojim suprugom i sa djecom iz Livade od kad je Parencana uređena. Mislim da je za Livade i okolicu veoma važna Parencana, da koliko mogu vidjeti mnogo turista dolazi, vozi bicikle, pješače. Najveća prednost obnovljenja Parencana je toga da imamo mjesto gdje se možemo slobodno rekreirati, da li biciklom, da li pješke, uživati u prirodi bez nekih doticaja sa vozilima, sa automobilima i to, i svakako, znači, turistički i atraktivna i za nas, jer ono, svako od nas onda bi se želi baviti nekim turizmom. Parencana je u prošlom stoljeću bila uskotračna pruga koja je spajala Hrvatsku, Sloveniju i Italiju. Iza nje su ostali mostovi, tuneli, vijadukti, a trasu je progutala vegetacija. Zahvaljujući predpristupnim fondovima EU i dobrom projektu kojeg je izradila Istarska županija, trasa je ponovo dobila smisao. Riječ je o projektu prekogranične suradnje sa Slovenijom, a partneri u projektu sa slovenske strane su Kopar, Izola i Piran. Pa glavni cilj, kao što mu ime govori, je obnova trase Parencane, znači njena revitalizacija, kako bi to postala u potpunosti prohodna biciklističko-pješačka trasa koja bi time povezala Italiju, Sloveniju i Hrvatsku, odnosno Hrvatsku i slovensku Istru u jednu trasu koja bi bila tada rekreativna, turistička i tim bi pružila, osim informacija i prostora za rekreaciju turistima, ali bi pružila mogućnost da domaći ljudi kroz to možda na neki način i plasiraju svoje proizvode i da se cijela trasa time oplemeni. Teren je zahtijevao velike infrastrukturne radove, a rezultati su već danas vidljivi. I to kroz brojku od 60 km revitalizirane trase stare željezničke pruge u Hrvatskoj i još 20 km u Sloveniji. Na trasi koja među ostalim prolazi pored nekih od najljepših istarskih gradića Vižinade, Motovuna, Livada i Grožnjana, postavljeno je 39 komada infosignalizacijskih tabli s oznakama smjerova kretanja i objekata na trasi, 6 velikih infotabli s kartom cijele Parencane. Uz postojeći muzej u Izoli otvoren je i muzej Parencana u mjestu Livade pokraj Motovuna. Izrađene su hrvatska i slovenska internet stranica, no tu projekt neće stati. Već su napisane dvije nove studije o daljem razvoju Parencane. Ono što slijedi nakon što se sad trasa obnovi, pročisti i oplemeni sa infokioscima, tablama, svim mogućim osnovnim sadržajima, je da se osmisli treća faza, a to je naprosto na koji način da nju ugradimo u domaću ponudu, znači domaću turističku ponudu, i da time pružimo mogućnost dodatne turističke ponude, privlačenja turista na novi način i oplemenjivanje ponude. Parencana ili Put zdravlja i prijateljstva lokalnom stanovništvu i svim posjetiteljima jedinstveno je mjesto za rekreaciju i uživanje u prirodi. Istodobno obogaćuje istarsku turističku ponudu te povezuje dvije susjedne i prijateljske države. Istarska županija do sada iz predpristupnih fondova EU povukla 37 milijuna eura sa čak 140 projekata. Izraženi su projekti prekogranične suradnje koja je i inače sastavni dio regionalne politike EU s ciljem unapređenja ekonomske i socijalne kohezije te smanjivanja razlika u stupnju razvoja različitih europskih regija. Upravo u tom smislu EU pomaže predpristupnim, a kasnije strukturnim i kohezijskim fondovima prekograničnim suradnjama. Došli smo do kraja današnje emisije. Više informacija o misiji, ali i fondovima EU možete naći na našoj Facebook fan stranici. A video priloge iz emisije možete pogledati na našem YouTube kanalu. Budite ponovno s nama za tjedan dana. Doviđenja.